U Brodskom Vinogorju s nastupima i plasmanom nogometaša Vinogorca u premijernoj sezoni Međužupanijske lige Brod Požega mogu biti vrlo zadovoljni. Naime, Zeleni se trenutno nalaze na drugom mjestu s bodom iza vodećeg Hajduka iz Pakraca, dok su ih prve pozicije koštale domaće utakmice. Imao je Vinogorac u jesenskoj polusezoni povoljan raspored, budući je utakmicu više odigrao na svom terenu, dok je bio domaćin vodećem Hajduku iz Pakraca i treće plasiranom Slavoncu iz Nove Kapele, koji ima isti broj osvojenih bodova kao i momčad Marija Čubela. Njegova ekipa jedina je u ligi koja nije doživjela poraz, te imaju 8 pobjeda i 5 neodlučenih. Došlo je dosta igrača, došlo je 7-8 igrača, ali posložili smo se i guramo šta ćemo. Došli smo nas par, Ber je došao koji je stup tu ekipe, koji je iskusni igrač, koji nam je donio to iskustvo i eto, povrata kuća. Mislim, nije ovo baš moja kuća, ali druga kuća, rečemo tako. Željo je moja kuća, ali ovo je moja druga kuća i eto, vratio sam se s dečkima tu, pomoć Čubiju. Tata je najsretniji da igram moja dida, baš i nije dida da igram u Želji, ali eto, šta je tu, vratio sam se ovdje, idemo dalje i to je to. Gledajući sve utakmice, Vinogorac je na domaćem terenu u Brodskom Vinogorju osvojio 15, a u gostima 14 bodova. Zanimljivo da je obrana Zelenih po 5 golova primila na domaćem, a isto toliko i na gostujućim terenima. Momčad Marija Čubela je više golova postigla na strani i to 14, a u Brodskom Vinogorju 13. Nitko ih nije uspio pobijediti, dok su im bod s njihovog terena odnijele tri najbolje ekipe u ligi: Pakrački Hajduk, Slavonac iz Nove Kapele i Omladinac iz Gornje Vrbe. U gostima je Vinogorac slavio u Požegi, pa u Vidovcima, Slobodnici i u Jakšiću. Od početka je ono uvijek bilo. Nikad nismo rekli kao isključivo idemo na prvo mjesto, ali mi smo znali međusobno da mi gađamo na to prvo mjesto, da se borimo za sam vrh. Mi smo znali da ćemo biti dobri i mi da smo to i pokazali. Kao jedna nova ekipa, da smo došli u novu ligu i evo trenutno drugi. Da smo barem jednu od tih utakmica pobijedili, bili bi prvi. Mislim da u gostima imamo samo 1x, sve ostalo pobjede, kod kuće 3x. Tako da evo, nešto tu ima. U jesenskoj polusezoni za Vinogorac su nastupila 24 igrača, od kojih je jedini svih 13 utakmica odigrao Mario Čubel. Međutim, više odigranih minuta od njega ima Filip Mrvelj, ali on ima 12 susreta, baš kao i Brazilac Luan El Saman, pa Belislav Brnjić i Bruno Velikanović. Momčad iz Brodskog Vinogorja nema izrazitog strijelca, pa su tako po 4 gola postigli Mario Čubel, Filip Mrvelj i Lukas Kovačević, dok su po 3 puta protivničku mrežu pogađali Luan El Saman, Bruno Velikanović i jedini pravi napadač Mateo Škorić, koji je zbog ozljede odigrao 8 utakmica. U Vinogorcu se dobro radi, to je njihova najveća snaga, dok je želja kluba plasman u viši rang, odnosno u treću ligu Istok. Svaku utakmicu koju igram, pa čak i na treningu, mi uvijek želimo pobijediti i dati sve od sebe. Kao što smo pričali prije pola godine u intervju, i tad sam rekao da kad smo ušli u rang više da želim tu treću ligu, taj četvrti rang natjecanja ući, zato što mislim je pokazalo se danas da imamo dovoljno kvalitete, ne mijenjamo puno igrača, ne vodimo puno igrača, radimo puno i to je ono što nas drži. Imamo dobru klapu. Ima sigurno 3-4 igrača s kojima otvoreno razgovaramo i mislim da ćemo riješiti tako da ćemo biti dosta pojačani za drugi dio. Mi radimo, tiho radimo, ali u krugu nas koji treniramo, koji igramo, mi razmišljamo o prvom mjestu, normalno. Samo tako i možemo igrati. Dobra je stvar to što, po znacima navoda, manje utakmice igramo kući, ali na tim manjim utakmicama se mogu osvajati prvenstva. Što se tiče tih jačih utakmica, idemo u goste, vjerojatno ćemo se pojačati i otići tamo i kupiti 3 boda. U Vinogorcu su pred kraj jesenske polusezone postavili reflektore koje će koristiti u drugom dijelu prvenstva, budući je plan igrati i noćne utakmice. U planu je izgradnja nove tribine na južnoj strani kako bi stekli uvjete igranja na trećoligaškom Istoku. Na proljeće će momčad iz Brodskog Vinogorja imati puno teži raspored, budući će osim na jedno gostovanje više morati ići u Pakrac, pa u Novu Kapelu, Gornju Vrbu, Sikirevce i prvo u Veliku kod ove sezone jako dobrog Papuka, koji se nalazi na 5. mjestu.